što bih htjela, dakle, u uvodnom dijelu reći, možda nije najveselije, ali je to ono što odaje zaista situaciju u kojoj se danas grad Slavonski Brod nalazi. Dakle, prije svega moram vam reći u kakvom je stanju grad Slavonski Brod danas. Prije Domovinskog rata, tadašnja općina Slavonski Brod bila je treća najrazvijenija općina u Hrvatskoj. Danas, grad Slavonski Brod je najsiromašniji i uz Vukovar najnerazvijeniji grad od 25 velikih gradova u Republici Hrvatskoj. U periodu od kraja 2008. pa do kraja 2014. godine Slavonski Brod izgubio je 6000 radnih mjesta. Odnosno, izgubili smo svako peto radno mjesto. U proteklih 7 godina broj djece u brodskim osnovnim školama smanjio se za petinu. A od lokalnih izbora u svibnju od 2009. godine, što je zapanjujuće i zastrašujuće, pa sve do danas, izgubili smo oko 10000 stanovnika. Grad je u proteklih 12 godina potrošio oko 1.750.000.000 kuna iz gradskog proračuna, a da nije stvorio uvjete za razvoj gospodarstva. Novci iz europskih fondova i dan danas prolaze mimo nas. U protekle 4 godine članovi mog tima i ja bili smo zaista jedina istinska oporba sadašnjoj politici. Ono što je problem da se brodski političari Brođana i Broda sjete samo pred izbore, a kad izbori prođu, onda i oni nestanu do sljedećih izbora. Ta priča se ponavlja i na ovim izborima. Ono što je jako bitno, a to je da budućnost Slavonskog Broda više nego ikad ovisi o sposobnosti da učinimo radikalni preokret i radikalnu promjenu u načinu upravljanja gradom i gradskim prioritetima. Očekivanje da će nas oni koji su nas uvukli u ove probleme izvući iz krize je nerealno. Taj posao moramo odraditi mi obični građani. Svoje zamjenice odabrala sam na temelju njihove stručnosti za rješavanje glavnih gradskih problema, a to je nezaposlenost, nizak životni standard i nekorištenje i nepovlačenje novaca iz europskih fondova. Kandidirale smo se jer vjerujemo da možemo pretvoriti grad Slavonski Brod u grad poželjan za život svakog građanina.